Samo da ono nađu, pa ću. Ja sam inače, da sad zapetam. Ko je? Kamo? Provletić, ravnatelj osnovne škole Kreljina. Evo, recite po koliko dolazite testova, jeste li sve dogovorili već s roditeljima, na koji način će se dijeliti testovi po škola? Je, Primorsko-goranska županija je vrlo ažurno jučer organizirala raspodjelu ovih testova. Mi ravnatelji smo se odmah organizirali i preuzet ćemo testove za više škola danas, tako da manje stvaramo ovdje gužvu. Sutra će biti tijekom dana roditeljima to podijeljeno, skupit ćemo izjave od roditelja tko nije za testiranje, tako da znamo, možemo racionalno podijeliti testove. Se organizirali u školi, mislite li da je ovo zapravo dobar način za suzbijanje pandemije? Škola ima 624 učenika, danas podižemo duplu dozu, dakle preko 1200 testova, pa mislim da ide sve prema dogovorenom hodogramu, svi ravnatelji imali su online sastanak sa ministrom i naš osnivač Primorsko-goranska županija je slijedom toga i postupila, tako da će svi roditelji pravovremeno dobiti obavijesti i testove. Ime, prezime i... Ime, prezime i potpis. Staviš ovu kutiju na ovu... Nećeš možda otvori bunker. Digni gore na nos. Stavit ćemo na noge digni. Ovako, na noge. Tako, sad sljedeći. Po strene ide vam. Samo recite di. Evo ovdje auto. To je. To je.